U dvorištu Veleprometa u Vukovaru obilježena je žrtva približno 10.000 osoba kojima je to mjesto zauvijek urezano kao mjesto batinjanja, zvjerskog mučenja, iživljavanja i ubijanja. Ovi hangari najveći su koncentracijski logor u Hrvatskoj, ali i u Europi poslije Drugog svjetskog rata. Od 10.000 zatočenih njih 700 je ubijeno, a mnogima se upravo ovdje gubi svaki trag. Logorašino i njihove obitelji i ovoga puta su poslali vapaj da se krivci za ovaj zločin kazne, jer DORH još uvijek nije podigao čak ni optužnicu za te strahote. U jednom od hangara postavljena je izložba Vukovar 1991. do 2013. koja pokazuje koliko je Vukovar stradao u Domovinskom ratu, a preživjeli su zaključili kako su zgrade obnovljene, no njihova bol ne jenjava ni nakon 22 godine. 20. studenoga 1991. najtužniji je dan u povijesti Ernestinova. Tada je to mjesto nedaleko Osijeka zadesila tragedija slična onoj vukovarskoj. Srbočetnički agresor je na taj dan mučki pogubio 12 hrvatskih branitelja i civila, a tijekom cijeloga rata 41 mještanin dao je svoj život u obrani domovine. Ernestinovo se već tradicionalno polaganjem vijenaca prisjeća svojih najmilijih, a prigodna izložba fotografija i novinskih članaka iz tog vremena spriječava zaborav ratnih strahota. Kako je moguće da netko dobije kredit od gotovo 2 milijuna eura za zemljište vrijedno jedva 18.000? Zapitao se odvjetnik Dražen Matijević koji zastupa 11 stanara stambene zgrade u Ružinoj ulici koja je u izgradnji više od 8 godina. Nažalost, izgledi da će ovi ljudi ikada useliti u svoje stanove koje su pošteno platili, neki čak i u 100%-nom iznosu, sve su manji. Na njihovu je stranu danas stao i gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić, rekavši kako ne može dopustiti da se njegove sugrađane ovako izmanipulira i da još nitko za to ne odgovara. Uz pravnu borbu, od koje odvjetnik Matijević ne odustaje, gradonačelnik najavio i onu političku. Više o konkretnim potezima zaključeno je moći će se govoriti nakon javne dražbe koja je najavljena za idući tjedan. Državna uprava za zaštitu i spašavanje održat će 30. studenoga ove godine terensku vježbu zaštite i spašavanja Bizovac 2013. Vježba će prezentirati djelovanje i mogućnosti operativnih snaga sustava zaštite i spašavanja te njihovu spremnost u pružanju pomoći i spašavanju ugroženog stanovništva i materijalnih dobara u slučaju eksplozije u proizvodnom pogonu te istjecanja i zbrinjavanja opasne tvari. Nakon vježbe bit će izvršena detaljna analiza postupaka kako bi se uočili mogući nedostaci i u budućnosti ostvarila što bolja suradnja postrojbi te tako u konačnici pružila veća sigurnost građanima. Hrvatska nogometna reprezentacija plasirala se na svjetsko prvenstvo 2014. u Brazilu nakon što je u drugom susretu dodatnih europskih kvalifikacija pobijedila Island rezultatom 2:0. U prvom susretu Hrvatska je ostala dužna navijačima, ali su izabranici Nike Kovača sve nadoknadili u maksimirskom uzvratu pred oko 25.000 gledatelja. Pogotke za Vatrene postigli su Mario Mandžukić u 27. i kapetan Dario Srna u 47. minuti susreta. Od 38. minute Hrvatska je igrala bez isključenog Mandžukića, ali je svejedno propustila još uvjerljivije ostvariti plasman u Brazil. Sutra će prevladavati pretežno do posve oblačno vrijeme s povremenom kišom. Kraća sunčana razdoblja su moguća poslije podne. U jutarnjim satima mjestimice je moguća magla ili sumaglica. Puhaće slab vjetar južnih smjerova. Jutarnja temperatura će se kretati od 6 do 9, u najtoplijem dijelu dana od 8 do 13 Celzijevih stupnjeva.